Dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Orbis EU, emisiju o europskim fondovima. Akademska zajednica posjeduje znanje, iskustvo i adekvatnu tehničku i administrativnu podršku u implementaciji EU projekata. Sveučilište u Zadru dio je takve priče, bilježi izvrsne rezultate i uspješno provedene projekte. Stoga imam iznimno zadovoljstvo danas predstaviti moju gošću, rektoricu Sveučilišta u Zadru, Dijanu Vican. Dobar dan, gospođo Vican, dobro nam došli. Dobar dan i vama i gledateljima. Sveučilište u Zadru je, kao što sam rekla, jako uspješno u povlačenju bespovratnih EU sredstava. Imate jako uspješne projekte, kao što je izgradnja zgrade studentske menze sa studentskim paviljonom. Možete nam reći nešto više o tom projektu? Pa evo, drago mi je da ste to tako izrekli. Kad se kaže da je uspješan projekt, ja samo želim kazati da smo uspješni mi kao sveučilište. To je jako lijepo čuti, ali iza toga stoji naravno jedan veliki trud. Što vam mogu reći? Mi smo zapravo institucija koja je davno shvatila da smo mi sveučilište koje je u zemlji, koja je u Europskoj uniji. Znači, bili smo vrlo svjesni toga. Ja napose kada sam uzimala to vodstvo i bila sam orijentirana jako na to da neke projekte trebamo realizirati. To znači prvo shvatiti da smo mi zemlja koja je u Europskoj uniji, drugo da je način financiranja promijenjen već i u moja dva mandata, na neki način je promijenjen. Morate pratiti sve što se događa i po pitanju financija i po pitanju ponude, projektne ponude, ponude različitih fondova, tako da je to rezultat tog projekta, baš što se tiče našeg studentskog doma i naše studentske menze. Recite mi koliko je, da li je taj projekt kada je završio, da li ste znači krenuli sa naseljavanjem zapravo studentskog kampusa i sa radom odmah ili je to postojala nekakva zakonska možda odredba koja vas je sprečavala da krenete i slično? Pa, pitanje vam je na jedan način teško, nastojat ću ga pojednostavniti, mm-hmm. pa ću se opet vratiti na to zašto je važno poznavati nešto drugo osim toga da li vi imate neku želju izraditi jednu građevinu. Prije svega, idejni projekt je napravljen prije moga mandata, a morate shvatiti i to, odnosno javnosti želimo samo podsjetiti, da određeni fondovi su vrijedili za jedno određeno razdoblje. I to razdoblje je bilo od neke 2014. do 2020. godine. Sada već čujete da ide neko novo razdoblje sa nekim novim fondovima. U vrijeme kada sam ja postala rektorica, naravno da sam bila zainteresirana vidjeti koji fondovi to meni stoje na raspolaganju i sa čime raspolažem u tom trenutku da bih se mogla natjecati za neki fond koji će odgovarati našoj potrebi, a to je bila potreba izgradnje studentskog doma, zato što je sveučilište u Zadru jedno sveučilište koje je već imalo razvojne kapacitete unutar, odnosno razvijali smo se u nekim stvarima puno prije nego što smo mogli osiguravati infrastrukturu. A to se tiče razvoja pojedinih odjela, znanstvenih područja i napose odjela koji su nositelji i studijskih programa. Jasno. A da li ovaj studentski kampus sad zadovoljava ove kapacitete koje vi imate ili je ipak potreba u Zadru puno veća? U ovome trenutku on to zadovoljava. Kada se projekt prijavljivao, mogao se prijaviti samo u toj jednoj dionici koja pokriva studentski dom i studentski restoran, a naši kapaciteti za dormitorijem su bili prikazani već i te godine, a oni su po projektu kakav je zamišljen i kakav je prikazan u idejnom rješenju. Drugi dio tog dormitorija se nalazi u zgradi koja će, iskreno se nadamo, biti napravljena u nekom vremenu, odnosno sada u sljedećem programskom razdoblju, ovom financijskom razdoblju, to je STEM zgrada koja ima sličan dio ovoga doma. Znači, naše kapacitete za sada zadovoljavaju, ali s obzirom na naše želje da se i dalje razvijamo, nećemo odustati od toga da se napravi i drugi dio doma. Jasno. A da li imate možda informacije od samih korisnika doma, od studenata? Kako su oni zadovoljni? Kakve su neke njihove reakcije zapravo na taj novi kampus koji je izgrađen?
Od samog otvorenja doma do danas čula sam različite poklike, dobila sam jako puno poruka, dobila sam jako puno mailova, dobila sam puno informacija vezano ovako u nekim razgovorima baš za taj dom. Od različitih građana bilo mi je vrlo ugodno kada sam se parkirala pa su prišli evo iz nekog auta ili iz dva auta ljudi da kažu evo sa vas prepoznajemo, samo čestitamo na ovome jer smo nekako bili blizu pa smo gledali u taj dom. Znam za dvije osobe koje su pročan grizale u vezi nekih problema u domu, tako da i sada mogu reći da se problemi kada nešto napravite, kada imate onako i ključ u ruke, bilo da je vaš dom ili bilo da je nekakva zgrada, problemi se mogu rješavati, oni će se rješavati jer smo mi osigurali, napravili jako dobru garanciju za tu kuću, tako da je ona danas jedno blistavilo, ne samo zato što je ona sveučilišna, nego zato što ona ukrašava cijeli grad. Podsjetit ću na to da cijeli taj kampus koji mi zovemo kao kampus, gdje je dio građevina samo obnovljen, jer su nam tamo jednopredmetni studiji, tamo je mali stari dom, da je bljesnulo i sami okoliš je bljesnuo jer smo ga uredili, tako da gledajući na sve moguće kamione koji su iznijeli toliko smeća i ako se, ne treba se sjetiti sada nečega da je bilo prije 50 godina, nego da vidimo što je bilo zadnje 3, 4 ili 5 godina, da je to sada jedan lijepi dio grada koji samo čeka još zove za daljnje uređenje. A kad vidim da ljudi šetaju, da se obitelji vole prošetati, da navečer kad se gleda takvo jedno zdanje, mislim da se stvarno onako treba ponašati podijeljena sreća, dupla sreća, podijeljena radost, dupla radost. Misleći na cijeli grad Zadar i zapravo na Zadarsku županiju. Da, istina. Centar za projekte znanosti i transfer tehnologija uspješno djeluje unutar sveučilišta. Možete li našim gledateljima malo više reći o čemu služi uopće spomenuti centar, kada ste ga osnovali i zašto? Sveučilište u Zadru je ustrojstveno napravljeno tako da ima svoje odjele, jer bez odjela, kojih je danas 27, ne bi moglo provoditi temeljnu djelatnost, a to su nastava i znanost. Međutim, ako nemate ustrojstveno napravljeno onaj dio administracije koji vam je temeljna potpora, počevši od studentske službe na koje smo svi navikli, počevši od knjižnice, računovodstva, naprosto se u svim promjenama pokazala jedna potreba. Spomenući još da smo imali i ured za kvalitetu i da smo imali jedan ured za znanost. Međutim, s obzirom na sve moguće promjene koje se tiču i visokog obrazovanja i kvalitete visokog obrazovanja, a osobito europskih fondova, zbog te potrebe i tog jednog ureda maloga koji je imao 1,5 osobu, to je bio ured za znanost, ja sam prišla tome da taj današnji centar, koji je do prije godinu dana bio ured, je buktao sa ljudima na način da smo mi prijavljivali projekte i preko projekata zapošljavali ljude. Danas tamo rade vrhunski stručnjaci upravo za prijave projekata, vođenje projekata i to kvalitetno vođenje projekata, jer smo naprosto sam procijenila zajedno sa svojim suradnicima da ako želimo napraviti jedno reprezentativno sveučilište, mi ne možemo to raditi sa nekim posudbama izvana. Znači, naša djelatnost je u biti složena djelatnost i nije pitanje samo prijave infrastrukturnih projekata. Vi možete graditi infrastrukture koliko hoćete, ali ako ne brinete o tome da imate projekte koji mogu ispunjavati ono zbog čega se infrastruktura i gradi, a to su različiti sadržaji, a oni upravo sveučilištu s obzirom na cijeli dijapazon sadržajni po pitanju različitih 27 odjela, ili ako ćemo uzeti podjele po znanstvenim granama i poljima ili područjima obrazovnima, mi smo zapravo jedna institucija koja može vrtiti različite zupčanike. I stoga smo osnovali taj ured, odnosno današnji centar, i on nama služi i za projekte, i za znanost, za transfer tehnologija i naravno još nije dovoljno razvijen, nego ga mi nastavljamo razvijati, ali već sada zaista je to kvalitetan, pa čim ste i vi to primijetili i pitate, onda mi je drago da je to tako vidljivo, da je zapravo čini nam jednu krasnu
poveznicu svih drugih sastavnica. Zaista je. Evo, spomenuli ste 27 odjela. Pa što mislite, s obzirom na zastupljenost odjela u europskim fondovima, odnosno u prijave projekata, da li smatrate da su neki odjeli možda zakinuti ili da bi možda trebali malo više sudjelovati u prijavi projekata, a neki su opet s druge strane preopterećeni? Kako zapravo gledate uopće na tu situaciju na sveučilištu? Pa gledajte, mi smo institucija za koju termin projekt nikada nije bio stran. S jedne strane, kad imate nastavnu djelatnost, s druge strane imate znanstvene projekte. Mi smo u tome sudjelovali i prije. S time da je to bio jedan izvor, to je bilo Ministarstvo znanosti i obrazovanja. U međuvremenu imamo i Hrvatsku zakladu za znanost na kojoj se mi jednako natječemo. Nismo ovisni samo o europskim projektima. Ali ponovit ću to. Ako imate jednu instituciju koja ima svoju djelatnost, to je matična djelatnost da budete u znanosti, da budete u struci napredni, onda se otvara i mogućnost tih europskih projekata. Nema razlike za nijedan odjel, niti nikakve zaposlenike na sveučilištu, da je nekome spriječeno se natjecati. Bilo je problema, spomenut ću to doista, da kada sam ja postala rektorica, onda smo možda imali, ne znam, 3-4 projekta. Bile su 3-4 osobe angažirane. Danas ih imam 179, baš prije dolaska u ovu emisiju išla sam pogledati kolika je to brojka. Ako ćemo uzeti da je 450 ljudi u znanstveno-nastavnim zvanjima, onda je to poprilično veliki pogon, moram to pohvaliti, ne samo po broju projekata koje smo mi već i odradili ili koji su u tijeku ili nove koje sada namjeravamo prijaviti. Ljudi su zapravo shvatili, mi smo unijeli jednu kulturu projekata, kulturu rada na projektima, tako da nema odjela koji je zakinut ili koji ne bi bio u mogućnosti nešto prijaviti. Naravno, ima onih koji su možda sporiji u tome, ima ih koji su se natjecali za 3-4 projekta pa su dobili 3, neki su se natjecali sa 3 pa su dobili 1, neki su se natjecali sa 1 pa nisu dobili ni taj 1, ali naprosto je projektni rad takav da radite na njima i onaj ko radi nema šanse da od 3 projekta neće dobiti barem 1. Jasno. A recite mi, da li postoji na sveučilištu odjel koji ima kolegije koji se tiču pripreme i provedbe EU fondova? Pa i prije nego smo mi koristili te fondove, mi smo imali na odjelu za turizam i komunikacijske znanosti jedan predmet koji nije nosio naziv projekt, jeli učenje o projektima. To je bilo poduzetništvo. On je poslije razvijen i danas ima 2-3 smjera imaju koji imaju taj baš kao europske projekte i prijave projekata. Ima odjel za ekologiju, agronomiju, ekologiju i akvakulturu, također su to unijeli kao kolegi, ali mi za djelatnike svako malo imamo nekakvu edukaciju i dopuštamo, oni koji su zainteresirani, otići na bilo koju edukaciju, mi to financiramo. Tako da niko ne može biti zakinut da ne bi, on ne mora samo proći neki tečaj ili proći dobiti neki certifikat o tome. To je dio našeg posla. Samo što u ovom slučaju smo to napravili puno kvalitetnije da osobe koje su zaposlene imaju direktnu potporu unutar svog sveučilišta, unutar svoje kuće. Da. Znači svaki djelatnik koji želi prijaviti neki projekt, nešto ga zanima, može se doći informirati, može doći 10-30 puta po određenu informaciju, ima određenu osobu koju će dobiti, koja će mu pomagati pri prijavi projekta, koja ćemo napraviti cijelu pomoći u financijskoj konstrukciji, pomoći ćemo po pitanju suradnika, pomoći ćemo po pitanju partnera, mogućnosti, ograničenja i što više, vodit će ga za cijelo trajanje projekta kad taj projekt dobije. Tako da projekt bude uspješan, da svi rade na uspješnosti projekta. Ne možete vi dobiti projekt i predomisliti se za 3 mjeseca pa reći ne, ja to sada ne bi. Znači, naprosto je promjena je jedne kulture rada. Jasne, to je najvažnije. Promijeniti cijelu kulturu rada i nema tu prisiljavanja. Polako ljude voditi, ljudi su prijemčivi, čak i oni koji se možda i boje nečega, imaju potporu i nema nikakvog straha i to će vam se umnožiti za 2, 3, 5 godina. To će već biti sigurno puno, puno veće mogućnosti nego što su i danas.
Da, recite mi, na sveučilištu stavljate veliki naglasak na djelovanje u području transfera tehnologija. Što to točno podrazumijeva? Pa kad se to tako, evo, u dvije riječi, kao što znači transfer, to je prijenos toga nečega, tehnologija, to znači da neki znanstveni rezultati donose i takav rezultat koji se prenosi na način da ima svoju praktičnu korist, da ima svoju tržišnu vrijednost. I tako smo niz projekata imali, pa mislim da smo, evo, i prošle godine već prezentirali da je bio projekt iz agronomije koji rezultira jednom određenom aplikacijom gdje je u partnerstvu sa maslinarima napravljeno kako naši agronomi mogu pomoći u proizvodnji maslina na način da se olakša onima koji imaju svoje maslinike, a ta proizvodnja aplikacije je, meni to bilo isto vrlo simpatično gledati, način na koji taj vlasnik maslinika može sve čitati na svojoj aplikaciji, kolika je vlažnost zemlje, kakve bube napadaju maslinu, na koji način treba djelovati i tako dalje. Tako da je to povezivanje sa ovim digitalnim tehnologijama. Imali smo projekt koji je vezan za pomorstvo, tako da je to projekt koji je rezultirao isto tako određenim transferom, da rezultati toga projekta pokažu kolika može biti ušteda na gorivu, kako se može smanjivati ugljični dioksid, kako se može povećavati brzina, tako da su to ti transferi da iz nečega proizvije stvarna praktična korist koja će biti na koristi onima u cijelom području pomorstva, brodara, velikih firmi, malih firmi i tako dalje. A kako korisnici djeluju, korisnici znači tih tehnologija, kako oni zapravo reagiraju kad im tako nešto, uz vašu pomoć naravno, kad tako dobiju nešto kao što su te aplikacije i kao što su te puste informacije? Što se tiče europskih fondova, vi imate različite fondove. U nekim fondovima i sam poduzetnik može biti taj koji će sudjelovati i prijaviti se za projekt, pa će tražiti nas kao partnera. Negdje može biti da smo mi prijavitelji, nositelji određenog projekta, pa ćemo među gospodarstvenicima naći partnere. Naravno da će svaki korisnik, ako je već zajedno osmišljavao taj projekt i u cijeloj realizaciji sudjelovati paralelno sa svima, partner jednako vrijedan kao i nositelj i obratno, da će se radovati tome. Tako da su uvijek završeci projekata napose takvih gdje je riječ o transferima tehnologije na obostrano zadovoljstvo. Jasno. Recite mi, kakva je vaša suradnja s ostalim znanstvenim institucijama iz Europske unije? Da li nam možete navesti neki primjer uspješne suradnje? Ma, suradnje su prije nego što smo mi bili zemlja Europske unije. Uvijek je vrijednost bila takva da ako imate neko partnerstvo sa drugim institucijama, da ta partnerstva se zapravo i stvaraju da bi se stvorio neki zajednički proizvod. Znači, bilo da je tuzemno, bilo da je inozemno. Ako imate zajednički studijski program, ako je pitanje da neko ide u neku mobilnost pa će se poslati nekog profesora vani ili će neki profesor doći izvana nama. Sa ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, to se za vrata su postala otvorena totalno. Tako da ja bih smatrala štetom da se tako nešto ne iskoristi. Znači, na prvi poziv koji je bio za stvaranje alijansi, sveučilišnih alijansi sa zemljama Europske unije, odnosno sveučilištima u zemljama Europske unije, mi smo se prijavili već na prvi poziv. Predstavili smo se kao sveučilište koje se nalazi na prvoizvrsnoj lokaciji, dodira kopna, mora, zraka, otoka, luke. Imamo toliko prednosti koje kad ih stavite sve na papir možemo ravnopravno bilo kome u Europi reći: gledajte, mi smo u takvom geografskom položaju sa tim antropološkim obilježjima, kulturnima, gospodarskima, kakvima god. Kad ih stvarno sve argumentirate i date se drugima da vidimo je li mi imamo ikakvih poveznica,
onda vidite da vas svijet vidi. Nas su vidjele prvi pet zemalja u prvom pozivu i evo ovo mi je prilika da kažem da smo od 1.11. dobili produljenje projekta EU Connexus, znači te naše alijanse, koja je prošla svoje 3 godine i kako je realiziramo kroz zajedničke studije, znači imali smo zajednički čak i prvi mikrokredenšal, imali smo stvaranje zajedničkog studija, ono vam omogućuje puno veću razmjenu, puno ste bliže otići vidjeti kad ima bilo kakvi pitanja, možemo otići u La Rochelle, možemo otići u Klaipedu, možemo otići u Grčku, što Grci imaju, možemo otići u različite zemlje i pitati kako vi to rješavate, možemo li nešto zajedno imati. Tako da je to naprosto je, znanosti ne bi trebala imati granice. I sada je to puno bliže. Prije biste imali 1-2 osobe, je li dostižan neka institucija posebna, neki institut poseban. Danas zapravo možete gdje hoćete. I to su osigurane i financije. I eto, naprosto je teško naći vremena kad bi čovjek htio sve to napraviti i putovati i biti, ne možete biti na 2 mjesta, ali možemo napraviti da zapravo svima približimo sve. Jasne. Lijep je i taj osjećaj te konkurentnosti. Jača vas to da se možete potvrditi da niste u svemu, da niste loši, da niste zaostali i da zapravo imamo neke kapacitete i da se iznutra možemo graditi, da možemo biti ravnopravni sa drugima. Tako da ne treba imati nikakve komplekse oko toga, ali naravno treba imati jednu radnu kulturu. Treba se pridržavati određenih termina, treba znati planirati, treba znati mjerila kvalitete u svemu. Postoje onako neki uzusi koji se zahtijevaju na toj razini tolikog partnerstva, tako da smo mi kao sveučilište, dobili smo i naredne 4 godine to proširenu alijansu, tako da je ovo jedno definitivno perspektivno sveučilište. O tome nema što reći. Evo, hvala vam. Ja ću još nadodati da i studentima to otvorenije. Jasno. Što se tiče razmjena, danas student naš svaki iz bilo kojega studija može otići vani, može provesti vremena koliko hoće, vratiti se, sve mu se to prizna. Ipak su to velike promjene, tako da stvarno, baš mislim, mi je to drago da sam nekako dio toga, da mogu to podupirati i da mogu zapravo biti dio toga da stvaram nešto kvalitetno. Istina. Ali evo, kako je suradnja sa znanstvenim institucijama jako bitna, tako je suradnja i sa lokalnim i regionalnim jedinicama samouprave. Kakva su vaša iskustva? Traže li oni vašu pomoć u pisanju strategija razvoja projekata i slično? Što se tiče lokalne zajednice, regionalne, ili da to pojednostavnimo pa kažemo fino, sa našim gradom i sa Zadarskom županijom, imam izvrsnu komunikaciju. I mi smo se stavili da smo mi sveučilište ovoga grada. Mi smo grad u ovome gradu. I bilo bi zaista smiješno da grad na nas ne gleda ili da radi strategiju bez nas ili da županija radi neku posebnu strategiju pa da smo mi njoj neko slijepo crijevo. Mi od početka imamo vrhunsku suradnju, sami potičemo tu suradnju i potiču je i oni, i grad i županija. I to je stvorena takva kultura rada i stvarno što se toga tiče nemam primjedbe apsolutno nikakve. Dapače, neće vam projekti uspijevati ukoliko nije vidljiva suradnja. Neće vas nitko priznati ukoliko vidi da živite neki svijet za sebe, a da se ne vidi ta korist za cijelu zajednicu. Ako imate 5.500 studenata, onda svakom treba biti jasno da smo mi jedan snažan gospodarski čimbenik u ovome gradu i ovoj županiji. Tako da svi oni koji vole Zadar, koji vole ovu županiju, mislim da trebaju to podupirati, ako ništa zbog toga što nam 3/4 studenata dolazi izvan grada Zadra i da je jako bitno promovirati sveučilište da ono opstane. Znači, ono ne može živjeti bez studenata. A mi smo to pokazali sa svim našim projektima, sa svim našim nastojanjima, sa inoviranjem studijskih programa, dokazali smo to sa svim znanstvenim projektima
i nećemo ni prestati obnavljati i otvarati i odgovarati tržištu rada na još bolje načine sa novim studijskim programima i s ovima koje želimo i obnoviti. Tu smo mi poprilično suvremeni, tako da mislim da to grad vidi, odnosno to nama grad i prizna, županija jednako. Sigurna sam. Evo, rektorica Vican, hvala vam puno. Naših 25 minuta je, nažalost, već isteklo. Čestitam vam na svemu što ste do sad postigli. Želim vam puno uspjeha u ovoj novoj financijskoj perspektivi i vašim novim projektima. Hvala vam najljepša u ime svih djelatnika sveučilišta. Dragi gledatelji, toliko od nas za danas. Vidimo se u sljedećoj emisiji. Lijep pozdrav!